Evo malo pored vatre, evo. Pred večer je. Večer je malo ođe pored vatre, evo kreta tamo. Pripremio se za spavanje, Ima noć je fantazija, je takav bio predivan zalazak sunca. To da on nije bio tako. Još uvijek duvan i neki umjereni, vjetar umjerene jačine. Jedino će biti do zore. Ja se tu ovom pripremio za spavanje, Ovdje malo pored vatre dok ima ovi drva. Pa idemo spavati, on će biti ljudi fantazija. Vjetar biće ujutro rumenilo na izlazak sunca, ako bi dostao ako vjetar ove jačine, to će biti fantazija. Samo ako ni pred, ne pamtim da sam zaspao kad sam noćen na ravans, možda jedan puta, možda maksimum dva puta, nisam, da sam prit ujutro, pogotovo u ljetnom periodu, kad su ni opanzi, ni biciklički treninzi, mogu mi pa dođem ovdje, pa ono spavam ovdje, dobro pa ono, pa prispavam ono ujutro, inače, ne pamtim, znači maksimum dva puta do sad, tako da očekujem da se ujutro probuditi. I idemo izlazak sunca. Ljudi, pa